zapravo taj strah krene odjednom, iz čista mira. Lupa mi u prsima, ne mogu do zraka, osjećam se užasno nervozno, grozno. Imam osjećaj koje ću nestati. Naprimjer, prije par dana bila sam sa dečkom, gledali smo neku super seriju i sve je bilo okej. Okay. I onda je krenulo. Lara, kažeš straha, a ono što ja čujem je da si bila anksiozna. Da li znaš da su strah i anksioznost zapravo dvije potpuno različite emocije? Pa ne, mislim, ne znam kako mislite, ali mene strah cijelo vrijeme, o tome se radi. Da se ništa značajno nije dogodilo, a strah me. Mislim, sigurna sam da sam psihički oštećena. Zar ne mislim da je to stvar u tome? Čekamo polako, Lara, pa ćemo se onda vratiti. Ajmo krenuti od početka, pa ćemo se vratiti na tvoje pitanje psihičke oštećenosti. Može? Ne. Ok. Znači, pričali smo o tome da su strah i anksioznost dvije različite emocije. Strah je emocija koja nastaje kad imaš neki direktan objekt prijetnje. Anksioznost je osjećaj koji isključivo nastaje na temelju naših misli. I zato meni ljudi tu jako često kažu, mene strah za bez veze. Znači, često ti pokažem koja je razlika. Recimo, ako hodaš ulicom i netko dođe tebi iza leđa, primi te za ruku, ti ćeš imat strah. Ali ako hodaš ulicom i pomisliš da bi ti sad neko mogao doći s leđa, ti ćeš onda biti anksiozna. Dobro, nisam to baš tako gledala. Ajmo se onda vratiti na tvoju situaciju od prije par dana. To dok si gledala film, što te je zabrinjalo? Pa što je prošlo kroz tvoju glavu? Ja zapravo često imam te crne, lude misli. Zapravo, ne mogu ih baš puno kontrolirati. I dosta mi je to što ako se nešto dogodi. Znam da to nije način na koji bih htjela živjeti. Ok, kažeš da to zapravo i nije život. Ali, Lara, evo, probaj mi pojasniti što bi voljela postići ovim našim razgovorima. U čemu bi najviše željela da ti ja pomognem? Htjela bih biti mirnija, opuštenija. Željela bih ne toliko strijepiti cijelo vrijeme. Znači, ako te dobro razumijem, ti bi zapravo željela prestati brinuti. Da. Da. I kada bi naučila kontrolirati svoju brigu, koliko problema bi bilo riješeno? Pa ja onda ne bi imala problem. Mislim, to bi bilo odlično, ali